Emisija o srpskoj nacionalnoj zajednici u središtu Slavonije i Baranje. Informiranje na materinjem jeziku pripadnika srpskog naroda koji žive u našem gradu. Poticanje njihova kulturnog stvaralaštva uz očuvanje tradicije i običaja. Priča o poznatim i priznatim Srbima na ovim prostorima. Očuvanje nacionalnog i vjerskog identiteta i još dosta toga u emisiji Srbi grada Osijeka na frekvenciji 99,1. Dobra večer i dobro nam došli u završno ovogodišnje izdanje emisije Srbi grada Osijeka, koju emitiramo u suradnji s Vukovarskom udrugom Čuvari srpskog identiteta, a pod pokroviteljstvom Pokrajinskim sekretarijatom za kulturu, javno informiranje i odnose s vjerskim zajednicama Autonomne pokrajine Vojvodina. U zaključnim minutama kolegica Danijela Jovčić napravila intervju s predsjednikom Vijeća Srpske nacionalne manjine grada Osijeka, doktorom Miloradom Miškovićem. On je u početku iznio svoj globalni stav o radu ovoga vijeća i suradnji s gradskom upravom u ovom 4-godišnjem mandatu. Mogu reći da smo u zadnje, sad već skoro 4 godine, znači 3 i nešto godine, bili vrlo uspješni u radu, to je moje zaključno mišljenje i generalno mišljenje, i da smo opravdali naše povjerenje kako u odnosu na sam grad Osijek, tako i u odnosu na našu nacionalnu zajednicu. U odnosu na grad Osijek je bila najveća suradnja sa gradonačelnikom, što posebno ističem, kao i cijelim timom oko gradonačelnika, i to je ono što je dobro u cijele priči, i to je dobro i za vijeće, a u isto vrijeme i za odnos naše nacionalne zajednice i grada Osijeka. U odnosu na ovu drugu paralelu koju ste povukli u odnosu na naše nacionalne zajednicu, mogu reći da smo se mi itekako trudili, da je 15 vijećnika koji čine Vijeće Srpske nacionalne manjine grada Osijeka, kako se službeno zovemo, itekako bilo kroz ove sad već skoro 4 godine aktivno, marljivo, vrlo trudno što se svega toga tiče, i da smo opravdali maksimalno naše povjerenje. Naše povjerenje se ugledalo kroz obilježavanje krsta slave vijeća koji su imali 26.8. ove godine, a inače velika gospojina naša krsta slava, koje smo generalno proslavili po prvi puta u našoj crkvi koju zovemo Slavonska Lazarica ili svoje prije zvali Slavonska Lazarica. Pogotovo ističem što je došao novi sveštenik osječki, Prota, koji je itekako pokazao interes da nama omogući da mi našu krstnu slavu obilježimo u samoj crkvi. Do sada smo ove 4 sad već godine obilježavali u našim prostorijama koje nam je dodelio grad Osijek, i vrlo smo zahvalni gradu Osijeku našim prostorijama. Mi ne bježimo našim prostorije, one su takve kakve su, ali smo ipak ovo po prvi puta uspjeli da obilježimo našu krstnu slavu vrlo lijepim našim prostorijama crkve i uz crkvu. Znači prvo smo imali molitvu, pa smo onda išli u crkvenu salu gdje je bilo obilježavanje naše krstne slave. U proteklih par godina na inicijativu vijeća, odnosno evo vašu inicijativu, obnovljen je krst u Banovoj ulici. Koji je značaj samog tog krsta? Značaj krsta u Banovoj je višestruk, pogotovo za nas Osječane koji smo emotivno vezani za taj krst. Krst je star 300 godina i za krst se vežu niz narodnih predanja kao i događanja koji su se dešavali kod samog krsta u Banovoj ulici. Banova ulica i taj krst u Banovoj ulici je višestruko značajan iz razloga što je to narodni krst. Znači on je proizašao iz naroda i za narod, i kod njega se narod okupljao, dolazio u litijama, pogotovo kad pogledamo događanja tokom stoljeća koje se dešavala kod ovog krsta. Krst je star oko 300 godina i mi smo veliko zaslugom našeg gradonačelnika gospodina Vrkića krst je generalno obnovljen. On nije bio obnovljen još iz perioda kad je u Osijeku bio moj otac, protoijereista Vrofa Lazar Mišković, koji ga je negdje tamo 75. 6. 7. godina obnovio generalno, osvetio, poslije toga krst je stajao i došlo je vrlo trošno stanje, da ne kažem ruševno stanje,
Evo, mi smo pokrenuli kao vijeće inicijativu da se on kao takav zaštiti i on je generalno obnovljen. Kada kaže generalno obnovljen, znači on je rastavljen u komade i u komadima odete u restauratorsku radionu gdje je generalno popravljen, restauriran, obnovljen kao takav, ponovo donijet na lice mjesta i ponovo sastavljen i stvarno zasijao u punom sjaju. Mogu samo reći da je kod ovog krsta ratnih 1868-1869 dočekan hrvatski ban Jelačić, dočekao ga je osječki proto Lazar Bojić, tadašnji sveštenik osječki, i održao je prigodni govor, mislim na protu, koji je inače objavljen u literaturi kao takav i poznat govor inače Lazara Bojića kao takvog u odnosu na samo bana. Mi to ističemo posebno kroz prizmu našeg današnjeg trenutka, što je dalo prizmu određenim današnjim događanjima, da poslije toga krst stoji na svom mjestu, da je to jedan od osječkih 5 krstova koje imamo, koji kao takav, evo, na neki način za razliku Suvatova koji je srušen 2000. godine, generalno oštećen, ovaj krst, hvala dragom Bogu, stoji izborno na svom mjestu.
Srbi grada Osijeka. U drugom smo dijelu emisije Srbi grada Osijeka u kojoj nam je sugovornik dr. Milorad Mišković, naš sugrađanin koji je na čelu Vijeća Srpske nacionalne manjine. Čuli smo u prvom dijelu razgovora nešto više o obnovi križa u Banovoj ulici, što je srpskoj zajednici u Osijeku svakako bio važan događaj, a u predstojećim minutama Mišković se osvrnuo i na obnovu i posvećenje križa na Suvatovu na zapadnom ulazu u naš grad. Novi krst je napravljen prošle godine, a ove godine je svečano osvećen. Osvetio ga je novo postavljeni osječki episkop gospodin Heruvim i time je dato jedno značenje novo postavljenom krstu. I taj krst na Suvatovu je bio star 500 godina, on je 2000. godine srušen. Sama komisija restauratorskog zavoda koja je pregledala ostatke ostataka srušenog krsta da je proglasila da se ne može obnoviti. Inače je raniji krst bio od kamena pješčanik, napravljen lošije kvalitete, takav je bio kamen, on iz 18. stoljeća bio, i onda smo mi podijeli zahtjev gradu Osijeku koji je poslije razmatranja, i tu sam zahvalan gradonačelniku Vrkiću, našao je itekako rješenje da se napravi replika toga starog krsta. Ovaj novi krst koji je replika starog krsta, znači potpuno identičan starom krstu, napravljen od vrlo kvalitetnog istarskog kamena kanfanar, i on je daleko kvalitetniji izrađen, ali i sama kvaliteta kamena je drugačija i on je malo naprijed postavljen tako da daje mogućnost da se uoči bolje sa ceste. Mnogi vjernici koji na rimokatolički praznik Velike Gospodine idu u Aljmaš staju kod tog krsta, imaju postavljene klupe, pa je to na neki način i odmorište i tu se zadržavaju, i mi su vrlo zahvalni svima njima koji praktično dolaze sa molitvom i sa vjerom u Boga, da evo kod tog krsta se odmore pa onda dalje nastavljaju put prema Aljmašu. Inače je krst posvećen svetim velikomučenicima Makavejima, to je 14. augusta svake godine, i on je prošle godine se htjelo osvetiti, ali da se nevrijeme umelo, kao da je Gospod Bog bio protiv tog čina osvećenja, tako da je sve ostavljeno za ovu godinu, kad je on sa ogradom, inače i sam prostor napravljen i krst napravljen izvorno, vrlo lijep, vrlo, ja ću reći, značajan u svom izgledu i u svom istorijskom toku, vezan za onaj prvobitni stari krst, i vrlo smo zahvalni novom gospodinu episkopu Osječkom poljskom Herovimu koji je dao značaja svojim prisustvom i osvetio sam novi krst na Suvatovu. Inače nas veže velika tradicija, je po narodnom predanju koje je danas prisutno tu na samom tom mjestu Osječkog Suvatova, znači tu gdje je današnji krst, je patrijarh Arsenije III. Čarnević prešao ili prošao, odatle tu se zaustavio, kao kaže narodna priča, njegov konj je stao i pratnja koja je išla zajedno sa patrijarhom se zaustavila praktično da se napiju vode i praktično ostali, i onda su dalje nastavili put desnom obalom rijeke Dunava prema St. Andreji. Prije izvjesnog vremena grad je prepoznao još jednu inicijativu koja je krenula ispred Vijeća Srpske nacionalne manjine grada Osijeka, a to je bilo imenovanje ulice po Milutinu Milankoviću. Vrlo smo zahvalni samo toj činjenici da je Milutin Milanković, koji je završio 8 razreda gimnazije u Osijeku i evo bio je prepoznat kao vrsni đak svoje familije koja ga je itekako pomogla u samom školovanju, pogotovo njegov stric koji je tu bio u to sve umješan. Inače je Milutin Milanković, ono što je u toj cijeloj priči specifično, koji je završio tu gimnaziju, koji je svjetsko ime u nauci, nije imao nikakvo vidno obilježje u gradu Osijeku. Mi smo vrlo sretni kao vijeće koje je pokrenulo samu inicijativu, pogotovo kod gradonačelnika Vrkića, da se da neko vidno obilježje Milutinu Milankoviću. Pa smo onda ipak smatrali da jedna ulica treba da ponese ime Milutina Milankovića. Našlo se rješenje da ulica u Studentskom kampusu ponese ime ovog velikana svjetske nauke i to je i učinjeno.
na inicijativu ovog vijeća, evo i svi nas koji smo u to bili uključeni, grad je tu inicijativu prepoznao uz velike otpore koji su bili stvoreni, uz pogotovo preporuku da se da neko drugo ime ulici, da Milutin i dalje ne dobije, on je ipak većinom glasova gradskog vijeća, evo ja ću reći ostvario, tu inicijativa je ostvarena i Milutin Milanković je dobio ime svoje ulice u samom gradu Osijeku, što je eto velika zasluga ovog vijeća ili ovog sastava vijeća, saziva vijeća, pa ja ću eto malo se pohvaliti i mene kao predsjednika vijeća, jer sam se silno zauzimao. Sitan kamen do kamena, zelen zdravac do kolena. Sitan kamen do kamena, zelen zdravac do kolena. Pratiše me da ga berem, pratiše me da ga berem. Za dan, za dva, jedan stručak, za nedelju celu kitku. Sami zdravac progovara, berite me, nosite me, ne dajte me nevestama, neveste me ružno nose, već me dajte devojkama, devojke me lepše nose, već me dajte devojkama, devojke me lepše nose. Srbi grada Osijeka. Za kraj razgovora s Miloradom Miškovićem, predsjednikom Vijeća Srpske nacionalne manjine grada Osijeka, dotaknuli smo se nedavnog obilježavanja 150. godišnjice osnutka srpske čitaonice u Donjem gradu. Upravo je Mišković bio jedan od glavnih inicijatora ove svečanosti, a njegov je tekst objavljen i u prigodnoj brošuri. Vrlo sam zadovoljan, vrlo sam sretan, ali isto vrijeme i vrlo ponosan što je uopće održana tako značajna godišnjica 150 godina srpske čitaonice u ovom gradu. Grad Osijek je praktično prepoznat prije 150 godina od strane tadašnjih žitelja Donjeg grada različitih nacionalnosti koji su prepoznali da osnuju čitaonicu u Donjem gradu. Imamo sreću da taj izvorni prostor gdje su oni se prije 150 godina na neki način skupili i samu tu čitaonicu davne, sad već 1868. godine osnovali. Evo, praktično smo mi u tom izvornom prostoru i tu 150 godišnjicu održali. Time je naša sreća kao Osječana veća, jer smo uspjeli, koji je sada malo drugačije koncipiran nego što je onda prvobitno bio, ali je činjenica da smo u tom izvornom prostoru, evo tu veliku godišnjicu, 150. godišnjicu čitaonice održali. Mi su imali sreće, eto ja sam imao sreće da sam u mom životnom vijeku praktično i obilježio 140. godišnjicu čitaonice u tom istom prostoru. Evo sad me bolest spriječila da prisustvujem ovoj 150. godišnjici, ali je drago da je sama ideja pala na plodno tlo, pogotovo i što se tiče samog vijeća i što se tiče Srpskog kulturnog društva Prosvjeta, a pogotovo što se tiče Srpske pravoslavne crkvene opštine Osijek, u čijem je prostoru ovo praktično opet ovo obilježeno i održano ovako jedna velika i značajna godišnjica kao što je 150. godišnjica Srpske čitaonice. Time je dat veliki doprinos kulturi grada Osijeka i to je ono što je dobro. Na neki način je dobro da su različite nacije i nacionalnosti, kao što je bilo izvorno, to sve davne 1868. nastavljena tradicija, a da će Bog pa ćemo stare knjige koje su danas pohranjene u zvoniku Osječke Lazarice ili Osječke crkve, Osječke saborne crkve, praktično se vjerujem staviti u čitalačku funkciju i to će biti dobro. Biće dobro da ljudi ipak se, ako imaju vremena, skupe tamo da se druže, da malo pročitaju knjigu. To je u perspektivi nešto što je više nego dobro. Ovako velika godišnjica daje sigurno doprinos i kulturi grada Osijeka, što su dali i čelnici koji su isto ovoj velikoj godišnjici prisustvovali, i sve te velike godišnjice na neki način treba da nađu svoje mjesto u
u obilježavanju. Mi smo dali svoj doprinos i to je ono više nego što je dobro. 140. godišnjicu smo obilježili, a evo pogotovo ovu 150. godišnjicu kad smo itekako dali značaja da se ona uz sve ljude koji su uzeli aktivnog učešća u svemu tome evo iskažu i pokažu. To bi bilo sve u ovogodišnjem serijalu emisija Srbi grada Osijeka koji je u našem eteru pokrenula udruga Čuvari srpskog identiteta, dok je financijsku potporu osigurao Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informiranje i odnose s vjerskim zajednicama Autonomne pokrajine Vojvodina u Republici Srbiji. Produkcijska ekipa želi vam ugodne predstojeće blagdane te sve najbolje u novoj 2019. godini. Emisija o srpskoj nacionalnoj zajednici u središtu Slavonije i Baranje. Informiranje na materinjem jeziku pripadnika srpskog naroda koji žive u našem gradu. Poticanje njihova kulturnog stvaralaštva uz očuvanje tradicije i običaja. Priča o poznatim i priznatim Srbima na ovim prostorima. Očuvanje nacionalnog i vjerskog identiteta i još dosta toga u emisiji Srbi grada Osijeka na frekvenciji 99,1.